Nije problem, samo se vi namislite, pa se vra... Pozdravljam sve prisutne. Konferencija organizirana povodom nedavnih događaja 30. siječnja, a više o svemu će vam reći načelnik uprave gospodin Ivica Kostanić. Hvala. Pozdrav svim nazočnim predstavnicima medija. Evo ja ću vam... Možemo mobitel riješiti. Dakle, temeljem nemilih događaja od 30. siječnja 2021. godine na području Šibenika i Vodica prezentirat ću vam, odnosno dat ću vam rezime kronologiju kompletnog postupanja policije. Policijska uprava Šibensko-kninska 30. siječnja zaprimila je u 12.56 sati dojavu da je u Vodicama u vozilu marke Mercedes šibenskih registarskih oznaka pored ceste pronađen mrtav muškarac. Izlaskom na mjesto događaja potvrđena dojava, utvrđeno da se radi o pucnjavi, a obavljen radnjama očevida utvrđeno da se radi o 47-godišnjaku koji je pronađen u automobilu s više prostiranih rana na tijelu. U 13.23 sata policija je od hitne medicinske pomoći zaprimila dojavu o pronalasku još tri mrtve osobe, dva muškarca i žena, u jednom objektu na južnoj magistrali, industrijska zona Ražine. Izlasko na mjesto događaja potvrđena je dojava, a obavljenim radnjama očevida utvrđena da se radi o 42-godišnjaku, 62-godišnjaku i 61-godišnjakinji, a za koje je potvrđeno da su umrli nasilnom smrću i da na tijelu imaju prostrijedne rane. Izlasko na mjesto događaja u Vodicama, odmah su prikupljena saznanja o mogućem počinitelju kaznenih djela, za njim je raspisana potraga i obavještena javnost da se potražuje vozilo Škoda Karoq, sive boje, šibenski registarski oznaka ŠI959HF. Također je cijeli operativni sastav šibenske policije zajedno sa policijskim upravama Zadarskom i Splitsko-dalmatinskom uspostavio kontrolne punktove na ulazima i izlazima radi detekcije i pronalaska počinitelja. O počinjenim kaznenim djelima je obaviješteno Županijsko državno odvjetništvo Šibeniku, koji su rukovodili obavljenim radnjama očevida na oba mjesta pronalaska mrtvih tijela. Za vrijeme obavljanja očevida i za vrijeme intenzivne potrage za počiniteljem, u 18.22 sata dobili smo dojavu da je na području Vodica pronađeno osobno vozilo za kojim je raspisana potraga. To je bila dojava građana koji je javio se na onaj naš prethodni raspis, prethodni raspis, i ja samo ovim putem mogu zahvaliti našim građanima na pomoći, jer stvarno na području Vodica je pronađeno osobno vozilo za kojim je raspisana potraga, kao i mrtvo tijelo osobe osumnjičene za počinjenje kaznenih djela 57-godišnjaka. U obavljenim radnjama očevida mrtva tijela svih osoba prevezena su na odjel patologije Opće bolnice u Šibeniku radi obavljanja obdukcije i utvrđivanja uzroka smrti, a korištena vozila su prebačena u krug policijske uprave gdje su se tijekom nedjelje 31. siječnja obavile radnje očevida. Provedenim krim istraživanjem, dakle temeljem svih prikupljenih saznanja, utvrdili smo kako je počinitelj 30. siječnja prvo koristeći automatsko oružje kalibra 7,62, kinesku verziju takozvanog Kalašnjikova, nešto prije 11 sati ubio tri osobe na području grada Šibenika u industrijskoj zoni Ražine. Nakon čega se automobilom ubijenog 62-godišnjaka zaputio prema Vodicama. Nakon toga, dolaskom do Vodica, parkirao ispred trgovine u vlasništvu oštećenog 47-godišnjaka, čekajući ga, i u trenutku kad se oštećeni nalazi u svom osobnom automobilu, odnosno kad je on ušao u vozilo u namjeri odlaska iz svog trgovačkog centra, koristeći se istim automatskim oružjem, ispalio rafal prema automobilu, dakle više hitaca, i usmrtio oštećenog. Nakon što je ubio 47-godišnjaka, osumnjičen se sa vozilom Škoda Karoq uputio prema izlazu iz Vodice i otprilike 2 km od navedenog parkinga trgovačkog centra skrenuo s glavne ceste na makadamski put, izašao iz automobila i također iz istog automatskog oružja sebi oduzeo život.
Provedenim kriminalističkim istraživanjem, obavljenim očevidima, na mjestima događaja, na vozilima sumnjičenog i oštećenog, te drugim mjerama i radnjama koje su uključivale pretrage objekata u vlasništvo sumnjičenoga, utvrdili smo kako je osim korištenog automatskog oružja isti nelegalno posjedovao jedan pištolj, jednu zračnu pušku sa optikom i više komada različitog streljiva. Za pištolj, automatsku pušku i lovačku pušku, ukupno 302 komada streljiva. Ja bih još jedan put naglasio da mi sa velikom vjerovatnošću pretpostavljamo da je dosadašnje krivno istraživanje sumnja se da upravo iz ovog oružja Kalašnikov automatskom puškom počinjena sva četiri ubojstva i samoubojstva. Ali to tek treba vještačenjima utvrditi. Dakle, velika vjerojatnost da je to, ali vještačenjima, potrebnim balističkim vještačenjima i drugim vještačenjima to ćemo samo potvrditi. Dakle, to je još u tijeku. Razgovorima s više osoba utvrdili smo kako je motiv za počinjenje ovih ubojstava poslovni odnos između osumnjičenog i oštećenog, vezano za stečajni postupak nad tvrtkom osumnjičenog i novčani iznos za koji su ili bi trebale biti prodane nekretnine i pokretnine osumnjičenikove tvrtke u stečajnom postupku. Obdukcijom tijela oštećenih i osumnjičenika je utvrđeno da su svi umrli nasljednom smrću od prosljednih rana na tijelu. Kriminalističko istraživanje se nastavlja u ovom dijelu utvrđivanja svih ovih poslovnih odnosa, sudskog postupka koji se vodio kod Trgovačkog suda u Zadru. Eventualno, dakle, to su sve kaznena djela iz domene gospodarskog kriminaliteta. Vi znate da tu treba se proučiti jedna opsežna dokumentacija i shodno tome šta utvrdimo, mogli bi u potpunosti dati i objasniti motiv počinjenja ovih ubojstava i samoubojstva. Također je utvrđeno što se tiče ovog Kalašnikova, da je počinitelj ovo oružje nabavio i posjedovao ilegalno, u kojem se dijelu također nastavlja naše kriminalističko istraživanje. Jer mi moramo utvrditi kako i na koji način je on uspio doći do oružja koje je ilegalno. Dakle, nabavlja ga na crno, kako i na koji način to se sada intenzivno provode mjere radnje da se to utvrdi. Ja bih možda naglasio što se tiče uprava koje smo već vezano za ilegalno oružje, mi smo još 8.1. ove godine na prigodnoj konferenciji za medije, upravo ovdje u ovim prostorijama, predstavili moderniziranu kampanju Manje oružja, manje tragedija. Odatle tu i ovaj plakat. Da bi mogli unaprijed zaključiti da će doći do ovako tragičnih tragedija. Ostalo je možda malo nejasno vezano uz ovu dojavu hitne medicinske pomoći. Dakle, imate li informaciju koju je njima dojavio i na koji način su ta priča vezana? Pa i kod jednog i kod drugog slučaja se javilo dojavi građana. Dakle, dojava građana je bila na hitni objedinjeni broj svih dežurnih služba 112.